Nevolje smjehurićima! Zabavljaš se, maleni? Odemo pogledati bakicu kako svira ukulele na super talentu Doma umirovljenika. Je se veseliš? Naravno, mama! Bakica je super! I bogata! Vidimo se, maleni!
Hej, maleni, kako si uspio izaći iz toga? Vidimo se, maleni, vrijeme je za kupanje. Jubi! Vidimo se za 3 sata.